Prvi je dan ljeta i već su krenuli prvi toplotni valovi. U Mostaru je onih standardnih, uobičajenih ljetnih preko 30 stupnjeva, pa smo odlučili raspitati se kako se Mostarci rashlađuju na ovim vrelinama, ali kako se trebaju zaštititi. Gradski bazen, jezera, rijeke, Neretva i Bunica glavne su lokacije za rashladiti se u ljetnim danima. Radnim danima plaže su punije u popodnevnim satima, ali ima i onih koji si mogu priuštiti uživati uz vodu i prijepodne. Sa sinom sam pobjegla iz Sarajeva, iz onog pakla i asfalta iz kojeg izbija. I Buna je savršena, zaista, za odmor. Ovo je jedna avantura, rashlađivanje uz brzake Bune, uz njenu hladnoću. U Mostaru je jako toplo, pobjegao sam jutro su 10 sati. Ovdje ipak malo hladnije, pored vode. Ako ste se odlučili rashladiti u ovim vrelim ljetnim danima negdje uz vodu, svakako pripazite da ne biste imali problem ili sa sunčanicom ili sa toplotnim udarom. Svakako zaštitite i kožu i dobro se namažite. A vi koji imate kućne ljubimce, pripazite i na njih jer i njima je vruće. Ako ste pak pretjerali s izlaganjem kože suncu, potrebno je regenerirati ju što prije. A kako bi se lakše podnosile visoke temperature, savjetuje se i prilagođena ishrana. Primjerice, jogurt je dobar i za unutarnju, ali i vanjsku primjenu. Može i jogurt lijepo pomoći, međutim ono što treba izbjeći je opekotine od sunca, znači nipošto duži period na jakom suncu, obavezno koristiti faktore sa visokom zaštitom. Na naš svaki kilogram tjelesne mase ide 30 ml tekućine. Znači osoba u prosjeku nekih 60 kilograma treba do nekih 1,8 litara tekućine u dan. I za kraj još jednom apel na djecu, starije osobe, napose kronične, strčane, bolesnike i dijabetičare da tijekom vrućih dana dodatno pripaze na svoje zdravlje i ne izlažu se sunčevim zrakama, izuzev prijeke potrebe.